mjesta u Hrvatsku dolaze novi višenamjenski zrakoplovi Rafal, što je strateška odluka, što je područje modernizacije oružanih snaga, kakve Hrvatska vojska nažalost nije mogla ni sanjati u nekim ranijim razdobljima, nekim ranijim i prethodnim vladama. Tu je, govorim samo o ovim krupnim rješenjima kao što su oklopna vozila predli, novi 30 patrija, protuzračne rakete Mistral i tome slično. Prema tome, ono što je bio i moto naše kampanje prije 4 godine, to je sigurna Hrvatska, potvrdio se da Hrvatska, hrvatski ljudi, hrvatski gosti, kad je u pitanju vlada koju vodi Hrvatska demokratska zajednica koju je vodila, koju će voditi u sljedećem mandatu, mogu biti potpuno sigurni, da je to vlada koja će iz svake krizne situacije kojih je bilo, koji će vjerojatno biti i u buduće, će djelovati racionalno, zdravo, razumski, na temelju iskustva, donositi promišljene odluke, a hrvatski građani će sami naravno odlučiti i vidjeti i u ovoj kampanji postoji li uopće nekakva alternativa tome s obzirom na sve ono što možemo čuti u javnom prostoru.